Samo malo, staza 2, da li imamo vlasnicu? Staza 2 ne trči. Znači trče 1, 3 i 4. Samo malo još. Staza 1 također ne trči. Trče staza 3 i 4. Moja zapovjed je izvršna. Priprema, pozor, sad! Ana, sad čekaj malo, sad čekaj Ana, sad čekaj Ana, čekaj Ana! Čekaj Ana! Hej, sad, sad! Bravo! Gaz, gaz, gaz! Jebem, predaju se, jebem. Ko je tamo? Na onoj veći. Da menom bežiš, neko da si što nam stvari. Dica, ovo svipa. Nije to ukrijeni moda. Molim ekipe na stazi 1, stazi 5, stazi 7 i stazi 9 da se pripreme za nastup. Suci staza 1, suci staza 5, suci staza 7, suci staza 9. Slijedi zapovjed za vježbu. Požarni objekt pravac napred, uzimanje vode iz potoka, s 2 B cijevi do raznici i sa po 2 C cijevi, za prvi i drugi maz. Dobro je prošlo. Nije se rasla, nijedna i to je